Hvala Mateju, još jednom dobar dan svima na tiskovnu konferenciju koju smo prvotno predvidjeli dvije teme. Jedna je bila netom održan Pride u Zagrebu, odnosno kako je to po novom izgleda cijeli mjesec lipanj, da je rezerviran za dugine boje. I drugo što nas je zanimalo, što je aktualno dosta u medijima i onako prošlo mimo odluka na razini EU-a da se krene u reformu prava na azil i strožu regulaciju migracija. Na ovu prvu temu, s obzirom da vidim da su neki od lijevih medija već najavili i prije same tiskovne kako je totalno promašena tema i kako nema smisla dok su aktualan, dok je HEP i plin pričati o gay pride-u, ja moram te podsjetiti da iako smo očito različito promišljamo, imamo različit svjetonazor, zamoliti sve te novinare da ipak uvaže notorne činjenice u obzir prilikom kvalifikacija osoba i pisanja članaka, pa će se tako složiti sa mnom, jer oni bi trebali bolje od mene biti upoznati u tu problematiku, da je, kako sam rekao, cijeli mjesec lipanj, kako oni pišu, ti isti mjesec posvećen Prideu, LGBTQ i ne znam što sve drugo. Kad sam trebao imati tiskovnu na tu temu u prosincu ili u svibnju, da rezimiramo što se sve događa. Tako da bih zamolio za jednu mrvu objektivnosti, pa nek kritiziraju, nek svako brani svoj stav, apsolutno protiv toga nemam ništa, ali ono što sad, nakon proteka toga lipnja, mogu sa sigurnošću reći, da apsolutno ova agenda s kojom se suočavamo po pitanju promocije LGBT-a, Pride-ova i svega drugoga, nema veze sa pravima pojedinih osoba koji su istospolne orijentacije da svoju intimu u sva četiri zida realiziraju, ostvaruju na način kako se njima sviđa. I mislim da ova agenda globalistička, koja je vrlo agresivna, bestijalna, glasna, narušava i smeta i velikom broju takvih osoba. Jer intima je intima, ljubav je ljubav, a buka, paradiranje, nasilništvo kojim svakodnevno svjedočimo tijekom mjeseca lipnja i s godine u godinu u sve jačem obliku je nešto sasvim drugo. O čemu konkretno pričam? Evo u najkraćim crtama. Svjedočili smo jednom odvratnom činu osobe preobučene u kondom, ni manje ni više, i s koreografijom kondoma, kako koketira sa malom djecom, približava se i šalje kakvu poruku. Svjedočimo slikovnicama u vrtićima, svjedočimo crtićima na HRT-u, svjedočimo ljudima koje se vodi na povodcu na javnom prostoru, ne u četiri zida, na javnom prostoru. Govorimo i svjedočimo pod navodnicima u manjinskim skupinama koje bi trebalo imati upravo senzibilitet za sve ljude kad već se bore za neka svoja prava. Međutim, vidjeli smo kakav tretman imaju upravo takvih skupina, marginalnih manjinskih skupina, kako se vole nazad kad im to treba, kakav tretman imaju prema ljudima koji kleče na trgovima diljem Republike Hrvatske. Vrlo slično tome, naravno, tu agendu da podržavaju i Europski pučani, odnosno Hrvatska demokratska zajednica koja mudro šuti na sve ovo, pa smo imali onu sramnu izjavu od pravobraniteljice za djecu u prigodi ove osobe i njenog bliskog kontakta sa djetetom, ove osobe koja je prerušena u kondom, gdje je pod njenoj izjavi sve što nije nasilje praktično dozvoljeno za djecu, a o agendi možemo i socijalista, odnosno SDP-a, da ne govorimo. Znači, poruka, ukoliko imate i tko ima hrabrosti prenijeti narodu, za ovu situaciju je vrlo, vrlo slična i rukopis je isti kao po pitanju uhićenja generala Hrvatske vojske, kada su lijevi potencirali ta uhićenja, ali ga nisu smjeli provesti, onda se pojavio vrli HDZ
sa svojom agendom i čuvenom izjavom locirati, identificirati, uhititi i transferirati. I proveli su ono što su planirali, jednako kako nam polako uvlače rodnu ideologiju i tu jednu ideologiju zla u vrtiće, u škole i u društvu.